Plastika je stvorena kemijskim molekulama nafte i plina. Plastika završava na odlagalištima gdje se razgrađuje, ali ne nestaje. Plastika završava u rijekama i dolazi do oceana. U oceanima se sakuplja u ogromni vrtlog plastičnog smeća, koji je ljudski rod proizveo, iskoristio i bacio. Na našem planetu imamo 5 velikih otoka plastike. Sva plastika koja nastaje u prirodi se razlaže na sve manje komadiće. Znanstvenici to nazivaju mikroplastikom. Svijet svake godine proizvede 300 milijuna tona plastike. Milijune plastičnih boca i plastičnih vrećica. Sva proizvedena plastika se u nekom obliku nalazi na svijetu. Prema podacima reciklira se 10%, ali to je nešto, zar ne? Ponajviše ptice i morske životinje žrtve su odbačene plastike. Znanstvenici svakodnevno u želucima ptica pronalaze velike količine plastičnog otpada. Zbog toga one umiru. Tisuće i tisuće riba, kornjača umire. U jednom kitu pronađeno je 6 metara kvadratnih plastike, odnosno 40 kg plastike. Niz bi se mogao nastaviti u nedogled. Tko o tome govori? Gdje se o tome uči? Zašto se o ovome ne priča? Znanstvenici upozoravaju, čujemo li ih mi? 2050. godine u morima će biti plastike koliko i riba. Svaki dan, svake minute u moru završi kamion pun plastike. Mikroplastika je svugdje. Pronađena je u namirnicama, u medu, soli, hrani, vodi, ljudima, tlu pa i zraku. Ono što se pokazalo kao rješenje danas je preraslo u globalni problem. Zašto to većina ljudi ignorira?